Procjenjuje se da oko 105 milijuna ljudi u Europi živi u svojim zemljama kao etnička manjina. To je otprilike stanovništvo Njemačke, Rumunjske i Hrvatske zajedno. Prvom pričom o toj europskoj raznolikosti odvešćemo vas u austrijski Burgenland, Gradišće, gdje već 5 stoljeća živi jedna od najvećih i najstarijih tamošnjih etničkih manjina, gradišćanski Hrvati. O njima, njihovim pravima, problemima, dvojezičnim natpisima više je doznao Ivica Grudiček. Dvadesetak učenika trećeg razreda osnovne škole u austrijskom Uzlopu uči hrvatski. Iris Kiković, austrijska je gradišćanska Hrvatica. Hrvatski jezik u ovom većinskom hrvatskom mjestu podučava već nekoliko godina. Ja sam počela podučavati kad sam ljeto dugo podučavala tamburicu igrat i zato sam onda i kanila nastavu učiteljice. U 24 škole hrvatski je službeni jezik, uči ga 2000 djece. Sve je uređeno manjinskim obrazovnim zakonom. Dvojezično podučavanje znači da bi se trebalo u smjeri od njemačkoga i hrvatskoga jezika, takozvano u svi predmeti izvan njemačkoga i engleskoga, podučava dvojezično. Gradišće ili austrijski Burgenland, najistočnija je austrijska savezna država, Panonska ravnica, pitomi brežuljci. Hrvati su, bježeći pred Osmanlijama, ovo područje naselili prije 5 stoljeća. Koliko mi znamo, citiram Mirka Valentića, povjesničara, ih je između 120 i 200 tisuća Hrvate, Hrvatica, tada selilo prema sjeveru, sjeveru istoku, sjeveru zapadu, ako se gleda recimo iz područja Sava Kupauna. Okruženi Austrijancima i Mađarima, Hrvati su u minulim stoljećima uz samu željeznu zavjesu uspjeli očuvati svoj identitet. Znači, nemamo uopće problema sa našimi prijatelji koji govore njemački jezik. Mi smo Austrijanci, mi smo Gradišćanci. Hvala Bogu imamo, znači, materinski jezik nam je hrvatski. U obitelji Kiković već šesta generacija bavi se vinogradarstvom, pa i zet Igor Preselj. Pošto ovdje vinogradarstvo ima i jako dugu tradiciju i Hrvati kad su došli u ovo područje su jednostavno preuzeli tu tradiciju i počeli su se baviti vinogradarstvom, tako da ima jako mnogo gradišćanskih Hrvata koji se ovdje bavi vinogradarstvom. Radišni i pouzdani, Hrvati su vrlo cijenjeni u zajednici, a kad je pak o jeziku riječ, to je druga priča. Polako se zapostavlja. A mi još doma govorimo sa majkom, sa bratom. Naša djeca su se malo učila, baš u školi su pak mijenjale na ruski, engleski, francuski tako dalje i kroz zato slabo priča već. Preciznih podataka o broju gradišćanskih Hrvata nema. Službeno ih je 18 tisuća, prema crkvenoj statistici 35 tisuća. Iz godine u godinu sve ih je manje. Mi imamo recimo sela gdje mladina jedva govori hrvatski. Onda imate opet sela gdje većine i od mladine još govori hrvatski. Naravno da je to je što sam prije već izrazio, da manjine se uvijek moraju boriti protiv asimilacije. Zbog pritiska iz Brisela, Austrija je 2001. postavila dvojezične ploče. Omogućili su veća prava manjinama. Sve je to regulirano člankom 7, koji je temelj zaštite prava gradišćanskih Hrvata i koruških Slovenaca. U tom članku 7 smo imali pravo na dvojezične škole, pravo na razmjeran broj gimnazija, onda topografija, službeni jezik, koji je bio rano prije, jer je taj članak 7 samo vrijedio za koruške Slovence i gradišćanske Hrvate. I jasno, to je, ja mislim, kao neka magna karta. Na papiru je idealno, no stvarnost je ipak drukčija. Kritičan je pravnik Andre Palatin. Dvojezičnih ploča nema na svim državnim institucijama. Jezik se uči, ali ovisi o lokalnoj zajednici u kojem opsegu. Na fakultetima dvojezičnosti nema, a mediji su slabi, upozorava.
Ako država nas ne bude podupirala kako treba, ako budemo ovako dalje radili, onda će nas imati za 10 godina će nas imati, ne znam, 35 tisuća, za 20 godina 30 tisuća i tako će nas biti manje i manje. Manjine se identificiraju jezikom, pismom, imenom, a čuvari identiteta su kulturna društva i crkva. Svi su Austrijanci, dvojnog državljanstva nema. Austrijski ustav ne predviđa dvojno državljanstvo. Dakle, na mojem slučaju, da bi ja preuzeo hrvatsko državljanstvo uz austrijsko, odmah mi se lišila austrijska sva moja socijalna bolesnička prava. Petar Tiran rizničar je jezika i pisma. Glavni je urednik tjednika Hrvatske novine. Naklada 3000 primjeraka, 15000 čitatelja. Mi jednu trećinu pokrivamo vlastitim sredstvima, a dvije trećine moramo financirati, kofinancirati sa subvencijama. To znači Republika Austrija, pokrajina Gradišće, različita ministarstva. Uvijek je premalo, a naravno malo daje i Hrvatska. Počelo je hrvatsko sudište u Lovrijeti. U TV centru Burgenland, austrijske javne televizije, desetak novinara proizvodi nekoliko emisija na hrvatskom jeziku. Mi emitiramo svaki tjedan pol urija hrvatske televizije u T1. Nadalje produciramo svaki dan prilično 40 minut hrvatskog programa na radiju. No gradišćanskim Hrvatima to je premalo. Upozoravaju na izumiranje identiteta koji ovdje postoji već 5 stoljeća. Ako jedan, recimo, Hrvat, Hrvatica ili Hrvata, koji im je partner Njemac, znači Austrijanac koji ne govori hrvatski jezik, ne Njemac, nego Austrijanac koji ne govori hrvatski jezik, onda je njihov zajednički jezik uvijek, bez iznimke, skoro bez iznimke, njemački jezik. I hrvatski je propo. Činjenica je da je zbog pritiska iz Brisela Austrija manjinama omogućila veća prava. Problemima usprkos, ovo je uređen sustav. Dvojezične ploče postoje, dvojezično se podučava u školama. Sukoba i nesnošljivosti, barem na izgled, nema. No poznavatelji ovdašnjih prilika reći će vam da se borba za očuvanje identiteta mora nastaviti.